Višnja Kosović, Tražim ime. Izdavač, Udruženje književnika Crne Gore, Podgorica 2020. Rođen u molitvi. Bura je nosila sve pred sobom što se dalo otrgnuti od kamena i zemlje. More je udaralo drevnim, naviknutim ritmom, urlajući na visine i odbijajući se o masivni betonski i kameni nasip koji je štitio šetalište. Neki razuzdaniji talas prebacio bi jak mlaz do prozora škvera. Mlaz se slivao niz staklo uvijek istom putanjom, kao suza navikla na toplinu obraza. Plavet pročišćenog neba stapala se sa Todorovim melodičnim kazivanjem i Jovaninom ćutnjom o ćutnji. Todor je kuckao po stolu u taktu sa talasima i sjećanjem na svoje Stamenoviće i Tvrtkovu povelju o osnivanju Herceg Novog. Jovana je između dva gutljaja kafe gutala parče po parče svoje misli, a Todorovo pričanje slagala u mozaik. Bio je dan i ura od molitve, pa su se zvuci liturgijskih zvona probijali kroz fijuk vjetra. Ćutimo kada volimo svim damarima, iskrilo je u Jovaninoj duši. Ljeta gospodnjeg 1382. po Hristu na dan svetoga Stefana, arhidjakona, velikomučenika, spustio se njegovo kraljevsko visočanstvo Tvrtko I u župu Dračevicu, da na Sušćepanu prisustvuje službi Božjoj. Svetu arhijerejsku liturgiju u hramu posvećenom svetom arhidjakonu Stefanu služili su njegovo visoko preosveštenstvo i preosveštenstva mitropolit Mileševski i episkopi Zahumsko, Primorski i Miholjsko-Prevlački uz brojno sveštenstvo i vjerni narod Vaskolike Dračevice. Nad molitvom i poem titrala je svježa januarska plavet Mediterana. Ćutimo kada patimo svim bićem. Može li molitva, makar na trenutak, primiriti moć i taštinu vlasti? Mislio je moj predak Stanko Stamenović, kamenorezac, plućima punim molitve i kamene prašine, gledajući pomno na njegovo kraljevsko visočanstvo Tvrtka I, dok je okružen svitom i praćen gomilom podanika, ulazio u hram Božji. Ćutimo kada odajemo najdublju poštu. Blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svjatogo Duha, ninje i prisno i vo vijeki vijekov. Razlio se iz oltara mitropolitov sigurni bas. Graditi, graditi, ponavljao je kralj u sebi. Graditi grad tvrdi na stijeni, da ga zapljuskuju mora i sjene gore. Mirom Gospodu pomolim sja, titrala je melodično sveštenim poem liturgijska riječ. Graditi, graditi, da kroz temelje kula i bedema isijava moja moć i snaga na vijeki vijekova. U Tvrtkovim očima treperio je odsjaj svijeća. Zastupi, spasi, pomiluj i sohrani nas, Bože, Tvojeju blagodatiju. Graditi, graditi i tvrdim gradom pokazati smjelost i odlučnost pred mlecima, pred Dubrovnikom i pred vremenima i naraštajima koji će tek doći. Blaženi, milostivi, jako ti pomilovani budut, kao u daljini lelujalo je s vodom prepune crkve. Ćutimo u časima velikog iščekivanja. Tvrtka je stezalo njegovo kraljevsko visočanstvo i godine, on se bojao završetka svakog, pa i najmanjeg. Pjesma se uvijek pjeva radi zadnjeg stiha, liturgija se služi radi zadnjeg blagoslova, prolaznost i samoprolaznost. Budućnost je nezasita u svojoj nedodirljivosti. Tvrtku su ubrzano pulsirale grudi, vjerni, pomolim sja za oglašene, kandila su treperila ritmom molitve. Svi smo mi oglašeni pred budućnošću,
samo što se kraljevska oglašenost umnožava kroz vrijeme. Tvrtko se znoji od jačine slutnje. Ćutimo kada milujemo i svetkujemo riječi. Glave svoje Gospodu priklonim sja. Iz oltara se izlivao zajedno sa molitvenim glasom i miris tamjana. Može li molitva zagrijati hladnu i upornu misao? Damaralo je svim tvrtkovim bićem i on se povio u svojoj kraljevskoj stolici koju su specijalno za njegov dolazak napravili najbolji neimari Dračevice. Ćutimo pred divljom i razuzdanom ljepotom. Pomjani, Gospodi, u carstvije svoje, tvrtka kralja, Srbljem, Bosne i Pomorja i zapadnim stranam, da mudro upravlja riječju istine i vodi sav serbski rod. Mitropolit je podigao glas za oktavu. Podaj, Gospodi, oglasili su se za pijevnicom, a horski je prihvatio sav vjerni narod. Ćutimo, poneseni nadama u vremena i predjele koji će tek doći. Tvrtku je zaigralo desno oko, a na lijevo je pala sjena od neprospavane kraljevske noći ili od uzvišenosti časa, ostala je tajna. Idući za litijom, kraljevska svita je napravila hodajući prsten oko tvrtka. Vjerni narod je podešavao ritam koraka po ritmu molitve. Tvrtko je udisao mirise dalekih predjela kroz morski vjetar. Vjetar je odsustvo suštine i iluzije slobode. On uvijek nosi tuđe mirise kroz tuđe prostore. Niko kao vjetar ne može tako moćno osnažiti i razigrati plamen, razviti nade i ponijeti pjesmu, želju i strah do neslućene vatre. Tvrtko je pokušavao da se prisjeti jedne drevne legende o ukletosti i nemiru Eola, starog helenskog božanstva vjetra. Ćutimo pred velikim bolom i velikim grijehom. Poslije slavske i kraljevske trpeze, Tvrtko se povukao u parohijalni dom sa mileševskim mitropolitom, episkopima, domaćinima i velmožama iz kraljevske pratnje. Domaćinu Avramu, knezu Dračevice, zamrsio se jezik od uzbuđenja dok je pokušavao da izusti dobrodošlicu njegovom kraljevskom visočanstvu. Dosjetio se vispreni sušćepanski prota, pa blagoslovom prekinuo pometnju. Neka se ovaj blagosloveni dan upiše u kalendar trajanja kroz istorijsko pamćenje dolaska vaše kraljevskog visočanstva u Dračevicu. Trebam neimara, najboljeg graditelja svog Pomorja i zapadnih strana, da vam sagradim tvrdi grad, da vas štiti od svake nevolje s mora i da se ljudska ruka susretne sa božanskom ugraditeljskom nadahnuću. Tvrtku je u glasu treperila odlučnost. Ćutimo pred drevnim građevinama. Svi su pogledali u Stanka. Stanko je počeo da mrsi rukama, da spliće i raspliće prste, dok su mu se kamenile riječi od zazora pred njegovim kraljevskim visočanstvom. Kamen je mjera postojanstva gradova i građevina, ali i oprez i odgovornost ljudskog zbora. Veliki graditelji kao naš Stanko rađe ćute i puštaju da kamen zbori umjesto njih. Sada su ohrabrenom sušćepanskom proti, vičnom uvjerljivom govoru riječi potekle same. Ćutimo u predjelima legendi i predanja. Opet je zavladao tajac. U takvom neobičnim prilikama teško je naći kopču kojom se spaja teško spojivo razgovor između kralja i puka. Onda je knez Dračevice i domaćin ovog neobičnog skupa, pometenog od zazora i nekog čudnog iščekivanja, izvadio iz svilenog jagluka pozlaćenu kadionicu i drhtavom rukom pružio je njegovom kraljevskom visočanstvu sa dubokim naklonom i presahlom riječju koja mu se bezglasno razlijevala po usnama i znojem oblivenom čelu.
Tvrtko je u zazoru i pometenosti ovog skupa prepoznao iskrenu dobrodošlicu, osmijehnuo se dostojanstveno i progovorio odmjerenom melodičnošću. Veliki ljudi su kao veliki mitovi, uvijek ih pamtimo i preko njih sabiramo i mudrost i dramatiku života kroz vrijeme. Prije nego što mi je Mileševski mitropolit stavio na glavu krunu svem Srbljem u Bosni, Pomorju i zapadnim stranama, a bijeli anđeo me ohrabrio svetačkom bijelinom i smirenim neprolazom, ja sam znao da ću čuvati i zbrajati teritorije, ne da bi gomilao blago, već da gradim tvrde gradove, prostrane drumove i mostove, crkve i palate, pa da se oko mojih građevina stvaraju nova pamćenja i predanja. Sagradit ću tvrdi grad na ulazu u zaliv, da Dračevicu i vrijeme koje će doći na vijeki vijekova ovjenčam sigurnošću i ljepotom. Tvrtko je podigao desnicu sa Nemanjinim peharom, koji se čuva u Sušćepanskoj riznici još od vremena njegovog velikožupanskog gospodstva, kada je u Kotoru privremeno stolovao, a Dračevicu sa sinovima i sa plemićkom svitom često obilazio. Amin Bože, zaorilo se saglasno svim tonskim visinama, predvođeno mitropolitovim basom. Predanja djeluju na daljinu i dolazi iz daljine. Jedan vladar postaje veliki samo ako je daleko od oka i uva običnog smrtnika. Ćutimo pred svetinjama. Kraljevi su kao kamene građevine. Tek kad na njih i njihovo vrijeme padnu stoljeća, možemo im sagledati snagu i veličinu i ubjedljivost njihovog neimarstva, oglasio se Stanko Stamenović, tako smirenim i toplim glasom, da su mnogi od tada počeli da mucaju od iznenađenja i samo narodu svojstvenog straha koji nema jasan razlog i ime. Svi su znali da Stanko zbori veoma malo i rijetko, samo kad mora. Bez neke veće potrebe on ni glavom ne klimne, pa su svi prisutni osjetili strepnju od značaja onoga što će doći. Tvrtko je razboritim kraljevskim uvidom i uvježbanim staračkim pogledom osjetio uznemirenost okupljenih i značaj Stankovih riječi. Spustio je pehar iz desne, dodao posilnom pozlaćenu kadionicu iz lijeve, pogledao u daljinu i plavet i posebno naglašavajući svaki slog upitao: imate li pouzdana neimara koji zna i može da se preda gradnji i kamenu? Stanko Stamenović je istupio pred njegovo kraljevsko visočanstvo, poklonio se smjerno i dostojanstveno, pogledao kralja pravo u oči. U susretu dva duboka i odvažna pogleda, svi prisutni osjetili su neku toplinu i sigurnost, a Stanko je malo podignutim glasom progovorio: poštujem riječi kamen, a sigurnije zborim graditeljskim pijukom i macolom nego besjedom. Onda je Tvrtko Stanku uručio povelju o osnivanju novoga grada. Ostatak ovog istorijskog dana za župu Dračevicu po mnogo čemu veoma presudnog opisivali su mnogi istoričari po mjeri svoga pera i pamćenja. Jovanino lice bilo je ozareno Todorovim pričanjem i njenim ćutanjem o ćutnji. Ustala je i zagrlila ga čvrsto. Srećan ti 639. rođendan tvoga grada. Izašli su zagrljeni, ne osjećajući udare bure.